Poštovani gledatelji prvog programa Hrvatske televizije i prvog programa Hrvatskog radija. Ja sam Mario Raguž, javljam se iz bogoslužnog prostora blaženog Alojzija Stepinca na Kaptolu u Zagrebu. Caritas Zagrebačke nadbiskupije danas obilježava 90 godina od osnutka. Objavljivanjem okružnice i proglašenjem statuta za karitativni rad u Zagrebačkoj nadbiskupiji 20. listopada 1933. godine Monsignor Antun Bauer, zagrebački nadbiskup, službeno je osnovao Caritas Zagrebačke nadbiskupije, čime se dotadašnji rad katoličkog karitativnog sekretarijata protegnuo na područje cijele nadbiskupije. Dana 16. studenoga 1933. godine dr. Alojzije Stepinac izabran je za privremenog predsjednika zajednice Caritasa nadbiskupije Zagrebačke, a potom 11. prosinca 1933. izabran je za predsjednika zajednice. Pod njegovim predsjedanjem su do ožujka 1934. godine u svim župama osim jedne na području grada osnovani odbori Caritasa. Grad Zagreb je tada bio podijeljen na 15 župnih zajednica. Za nekoliko trenutaka počinje koncelebrirano euharistijsko slavlje koje će predvoditi zagrebački nadbiskup u miru kardinal Josip Bozanić. Nazočni su uz vjernike, korisnici, djelatnici i volonteri Zagrebačkog Caritasa, ali i drugih Caritasa. Pjevanje predvode dva zbora, koralisti Zagrebačke katedrale koje predvodi maestro Miroslav Martinjak i dječji zbor Stepinčevi mališani iz Rakitja koji predvodi Petra Marlot. Orguljaši su Neven Kraljić i Ivan Prigorec. Sestre i braćo, dragi slušatelji i dragi gledatelji, što nam je danas činiti? Odgovor nam dolazi. Dolazi nam odgovor iz župe blaženog Alojzija Stepinca iz grada najljepšega imena i Svete Nedjelje. Uđite s hvalama na vrata njegova. Želimo danas zahvaliti za svjedočanstvo vjere, za misionare i misionarke, za misijsko poslanje cijele crkve. Želimo danas na osobiti način reći hvala za 90 minulih ljeta plodnoga djelovanja Caritasa Zagrebačke nadbiskupije. Želimo se danas spomenuti i jako zahvaliti za veliki dar hrvatskome narodu, crkvi i cijelome svijetu, dar svetosti svetoga i velikoga pape Ivana Pavla II. Uzoriti gospodine kardinale, danas se na poseban način u zahvalnosti spominjemo da vas je točno prije 20 godina Papa Ivan Pavao II. Uvrstio u zbor kardinala Svete Rimske crkve. Molim vas, povedite nas u ovu euharistiju, u ovu najveću i najljepšu zahvalu, u kojoj želimo zahvaliti za sve dobro
za sve dobre ljude, za Caritas Zagrebačke nadbiskupije. Sestre i braćo, zahvaljujte Gospodinu jer je dobar. Dobro došli. Pozdrav je uputio monsignor Zlatko Koren. U ime Otca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Draga braćo i sestre, mir vama. Srdačno zahvaljujem predsjedniku Caritasa Zagrebačke nadbiskupije, monsignoru Zlatku Korenu, na riječima pozdrava i uvoda. I ja vas sve srdačno pozdravljam, sve vas ovdje nazočne i sve koji su s nama povezani putem radija i televizije. Ovdje smo na Euharistiji. Euharistija je velika molitva hvale. Hvale Bogu. Imamo razloga i danas zahvaljivati. Stoga, stanimo pred Bogom. Molimo ga oproštenje i mir i molimo ga da nas primi sebi. Ispovjedam se. Smilovao nam se svemogući Bog, otpustio nam grijehe naše i priveo nas u život vječni. Oh,
pomolimo se. Svemogući vječni Bože, daj da ti uvijek budemo odani i tvome veličanstvu služimo iskrena srca. Po gospodinu našem Isusu Kristu, sinu tvome, koji s tobom živi i kraljuje u jedinstvu Duha Svetoga Bog, u sve vijeke vjekova. Prvo čitanje pročitat će Nedjeljko Marković, član Upravnog vijeća Caritasa Zagrebačke nadbiskupije. Čitanje knjige proroka Izaije. Ovo govori gospodin o Kiru, pomazaniku svome. Primi ga za desnicu da pred njim oborim narode i raspašem bokove kraljevima. Da rastvorim pred njim vratnice, da mu nijedna vrata ne budu zatvorena. Radi sluge svoga Jakova i Izraela, svog izabranika, po imenu ja te pozvah, imenovak te, premda me znao nisi. Ja sam gospodin i nema drugoga. Osim mene, Boga nema. Iako me ne poznaš, naoružak te. Neka se znade od istoka do zapada, da izvan mene sve je ništavilo. Ja sam gospodin i nema drugoga. Riječ gospodnja. Solist u psalmu je Matija Podnar. Dajte gospodinu slavu i silu. Gospodinu pjesmu novu, pjevaj gospodinu sva zemljo, kazujte poganima slavu njegovu, svim narodima čudesa njegova. Dajte gospodinu Gospodin predostojan hvale, strašniji od svih bogova. Ništavni su svi bozi naroda, a gospodin stvori nebesa. Gospodinu plemena naroda, dajte gospodinu slavu i silu, dajte gospodinu slavu imena njegova, prinesite žrtvu i uđite u dvorove njegove. Dajte gospodinu slavu i silu. Drugo čitanje pročitat će Ana Sarić, voditeljica obiteljskog savjetovališta Caritasa Zagrebačke nadbiskupije. Čitanje prve poslanice svetog Pavla apostola Solunjanima. Pavao, Silvan i Timotej, crkvi Solunjana, u Bogu Ocu i gospodinu Isusu Kristu. Milost vam i mir. Zahvaljujemo uvijek Bogu za sve vas i bez prestanka vas se sjećamo u svojim molitvama, spominjući se vaše djelotvorne vjere, zauzete ljubavi i postojane nade u gospodinu našem Isusu Kristu,
pred Bogom i Ocem našim. Svjesni smo, braćo od Boga ljubljena, vašeg izabranja, jer evanđelje naše nije k vama došlo samo u riječi, nego i u snazi, u Duhu Svetome i mnogostrukoj punini. Riječ Gospodnja. Solist je Matija Podnar. Svjetlila u svijetu, držeći riječ života. Aleluja, aleluja, aleluja. Gospodin s vama. Čitanje Svetog Evanđelja po Mateju. Evanđelje će navijestiti velečasni Martin Krizmanić. U ono vrijeme odoše farizeji i održaše vijeće kako da Isusa uhvate u riječi. Pošalju k njemu svoje učenike s Herodovcima da ga upitaju: Učitelju, znamo da si istinit, te po istini putu Božjem učiš i ne mariš tko je tko, jer nisi pristran. Reci nam dakle, što ti se čini? Je li dopušteno dati porez caru ili nije? Znajući njihovu opakost, reče Isus: Zašto me iskušavate, licemjeri? Pokažite mi porezni novac. Pružiše mu denar, on ih upita: Čija je ovo slika i natpis? Odgovore: Carev. Kaže im: Podajte dakle caru carevo, a Bogu Božje. Riječ Gospodnja. Aleluja, aleluja, aleluja.
Slijedi propovjed. Propovjedat će kardinal Josip Bozanić, zagrebački nadbiskup u miru. Draga braćo i sestre, dragi djelatnici i korisnici našega Caritasa, u današnjem evanđelju Isusu je postavljeno pitanje: je li dopušteno dati porez caru ili nije? Isus, znajući opake namjere farizeja i herodovaca, reče: zašto me iskušavate, licemjeri? Podmuklo pitanje postavljeno Isusu zapravo je zamka. Samo pitanje sročeno je tako da se dobije brzi odgovor: da, odnosno ne. Da je Isus odgovorio potvrdno, to jest da se plaća porez, izgledalo bi da se stavlja na stranu osvajačkog i tražiteljskog rimskog carstva. Da je naprotiv rekao da se ne plaća porez, tada bi mogao od tih istih biti prijavljen rimskoj vlasti kao poticatelj pobune. Isus ne zaglavljuje, niti se ne zaustavlja na zlonamjernim raskrižjima, već prelazi na drugu razinu. Dobro se je ovdje malo zaustaviti. Koliko bi puta, braćo i sestre, bilo bolje osloboditi se od nametnutih pitanja, od nedobronamjernih zastrašivanja, od raznih pritisaka koji dolaze s mnogih strana, a koji nas žele uznemiriti i zavarati. Koliko često trošimo svoje vrijeme, snage, zdravlje, egzistenciju, baveći se onim od čega bismo trebali osloboditi. Trebamo uistinu biti milosrdni i prema sebi samima. Isus, naime, ne odgovarajući direktno na pitanje, širi horizont te postavlja novo pitanje glede izgleda poreznog novca. Da bismo mi mogli imati sada u rukama tu rimsku novčanu kovanicu, bolje bismo razumjeli Isusov odgovor. Na novcu je, naime, bila careva slika s natpisom Bogu caru ili Božanskom caru. Upravo na to Isus vraća pozornost. Car nije Bog. Stoga, podajte dakle caru carevo, a Božje Bogu. Isus nam poručuje da se caru, politici, dade njezina vrijednost, njezino dostojanstvo, da se poštuje njezino djelovanje, ali sam čovjek u konačnici pripada Bogu. Čovjek je stoga kao neka novčana vrijednost na kojoj je utisnuta Božja slika. Isus stoga kaže: podajte dakle caru carevo, a Božje Bogu. Kao da želi reći: čovječe, ništa od onoga što imaš nije tvoje, jer u konačnici nisi gospodar ničega što posjeduješ, osim dara koji te prethodi i nadilazi. Ono što jesi, dolazi od Boga
i od zemlje koja obuhvaća i cara u širem smislu povijesnoga društva. Zato bismo mogli reći da ljudsko postojanje nije samo naš dar, nego je u nekom smislu i dug u odnosu na Boga i ljude, te svijet općenito. Mi smo na neki način u dugu u odnosu na roditelje, školu, prijatelje, one koji nas ljube. U dugu smo u odnosu na rad i nastojanje mnoštva ljudi i oni koji su nam omogućili da sada možemo biti ovdje. Naš život, braćo i sestre, satkan je od dugova. Pozvani smo uzvraćati ih svojim radom i zalaganjem. I kao što car ima svoju sliku na novcu, tako i Bog ima svoju sliku na našoj duši. Pitajte se, nisam li prezreo sliku Božju na meni? Je li moj život uvijek u skladu s Isusovim evanđeljem? U današnjem evanđelju Isus je izbjegao oštru dilemu Bog ili car. No jasno je, ako se ta dilema neizmješno postavi, tada nema kompromisa. Isus razlikuje i dvije vlasti. One se po sebi nipošto ne isključuju, ali je potreban pravilan odnos prema svakoj, imajući uvijek na prvom mjestu Božja prava. I svakako treba podcrtati, nema države u kojoj bi kršćani mogao staviti svoju savjest u zagrade. Imperativ, podajte dakle carevo caru, a Božje Bogu, nije jednostavno samo ispravno razlikovanje između političkog i religijskog poretka. Nije nadalje ni samo proglas pravednosti prema kojem svi trebaju surađivati u ostvarenju općega dobra, u izgradnji ovozemnoga grada. To je poglavito svečani proglas da čovjek pripada Božjem prostoru. To je službena i neupitna izjava da ni jedna ljudska vlast ne smije obezvrijediti tu pripadnost i našu sličnost Bogu. I ako bi to pokušala, čovjek ima pravo na neposluh, jer se treba pokoravati više Bogu nego li ljudima. Stvari mogu pripadati caru, a čovjek pripada Bogu. Braće i sestre, crkva ne vodi politiku, ali ne može ostati nezainteresirana za političke smjerove koji utječu na ljudsko dostojanstvo i slobodu. Crkva nužno ne izgrađuje gospodarski sustav, ali se ne ustručava podupirati one vidove gospodarstva koji promiču razvoj pojedinaca i čitavih naroda. Crkva se ne poistovjećuje s određenom kulturom, ali želi stupiti u dijalog sa svim kulturama da bi evanđeljem prožela svaku ljudsku djelatnost i stvarnost. Crkva nije organizacija za ekološka pitanja, ali se zauzima za zajednički dom gdje čovjek, stvoren na sliku Božju, živi, radi i ljubi. Stoga je svaka kršćanska zajednica pozvana zaslužiti pohvale današnjega drugoga čitanja iz prve poslanice svetoga Pavla apostola Solunjanima. O djelotvornoj vjeri, zauzetoj ljubavi i postojanoj nadi. Da bi do toga došla, crkva nije
pozvana biti socijalna ustanova, niti nevladina organizacija. Njezina misija ima uvijek vjerski karakter, slijedeći logiku inkarnacije. Crkva je u službi čovjeka. Naime, sveti papa Ivan Pavao II, čiji je liturgijski spomen povezan s kalendarom današnjega dana, poručuje nam: čovjek je put crkve. Dragi vjernici, 90. obljetnica organiziranog rada i djelovanja Caritasa Zagrebačke nadbiskupije omogućuje nam da se spomenemo puta crkve Zagrebačke na kojim se očitovala djelatna ljubav među vjernicima i na kojim je osjetljivošću za potrebite dan nemjerljiv doprinos društvenom boljitku. Dekretom zagrebačkog nadbiskupa Antuna Bauera od 20. listopada 1933. godine ustanovljen je Caritas Zagrebačke nadbiskupije, u koji se od samog početka svojim radom i zalaganjem duboko ugradio blaženi Alojzije Stepinac. Od samog osnutka Caritasa Zagrebačke nadbiskupije najvažnija odrednica njeva rada bila je briga za siromašne i potrebite, po čemu je on prepoznat i danas. Sa zahvalnošću spominjemo da se rad Caritasa Zagrebačke nadbiskupije s vremenom toliko razgranao da je nadišao i granice naše nadbiskupije, te je postao najstariji i najveći Caritas u Hrvatskoj. Premda je 2. ožujka 1946. godine tadašnja komunistička vlast zabranila rad Caritasa, a ravnatelj veličasni Vilim Nuk osuđen je na 6 godina robije, taj se je rad u teškim okolnostima i komunizma postupno obnavljao, posebno nakon Drugog Vatikanskog koncila. Važnu ulogu u obnovi imao je tadašnji zagrebački nadbiskup kardinar Franjo Šeper. U njegovo je vrijeme osnovan ured Međunarodnog Caritasa pri zagrebačkoj nadbiskupiji 1968. godine, a za voditeljicu ureda kardinar Šeper je imenovao gospođu Jelenu Brajšu. Njoj je tada povjerena briga za razvoj karitativne djelatnosti. Braćo i sestre, i u teško vrijeme komunizma, nasuprot svih zabrana, karitativna ljubav nije prestala djelovati. Svjetiljka se djelotvorne ljubavi nije ugasila. Uspostavom Hrvatske države otvorile su se mogućnosti da se legalno organizira djelovanje Caritasa Zagrebačke nadbiskupije, što je proveo tadašnji zagrebački nadbiskup kardinal Franjo Kuharić. U iznimno teškim uvjetima poluilegalnog djelovanja u komunizmu, Caritas Zagrebačke nadbiskupije pokazao je snagu djelatne kršćanske ljubavi, osobito prema napuštenoj djeci. Puni procvast i razvoj doživljava nakon demokratskih promjena 1999. godine, kada Caritas Zagrebačke nadbiskupije razvija široku mrežu karitativnog i socijalnog djelovanja. Reorganizacijom rada nakon 2005. godine Caritas Zagrebačke nadbiskupije postaje stabilnom i prepoznatljivom ustanovom u crkvi i hrvatskom društvu. To se ostvaruje posebice pod vodstvom sadašnje ravnateljice sestre Jelene Lončar, kojoj zahvaljujemo za predan rad i nove inicijative. Njoj i predsjedniku Caritasa Zagrebačke nadbiskupije monsignoru Zlatku Korenu zahvaljujemo i za organizaciju proslave ove obljetnice. Zahvaljujemo svim dobrotvorima našega Caritasa,
osobito onima koji su omogućili njegovo djelovanje u teškim vremenima. Danas zahvaljujemo dobrom Bogu za mnoštvo znanih i manje poznatih osoba koji su uključeni u veliko djelo Caritasa Zagrebačke nadbiskupije. Duhovnost Caritasa očituje se u duhovnosti crkve koja progovara majčinskom ljubavlju. Crkva bez djelotvorne ljubavi ne može. Kredibilnost života crkve svjedoči Caritas. Svi smo pozvani po milosti navještati Božju ljubav, Božji Caritas. Na to nas crkva danas na misijsku nedjelju posebno posjeća i potiče. Jer misijska djelatnost crkve je evangelizacija Božje ljubavi. Ona je Caritas u najširem smislu te riječi. Budimo stoga zahvalni i počašćeni što svakoga od nas Gospodin poziva da služimo jedni drugima, da pomognemo bratu i sestri da budu i ostanu što vjernija slika Božja. Neka nas Presveta Bogorodica Marija i blaženi Alojzije Stepinac, koji stoji na početku povijesti Caritasa Zagrebačke nadbiskupije, prate i zagovaraju. Da ustrajemo u djelotvornoj vjeri, zauzetoj ljubavi i postojanoj nadi. Amen. Propovijedao je kardinal Josip Bozanić, nadbiskup Zagrebački u miru. Vjerujem u jednoga Boga. Braćo i sestre, Duhom Božim sabrani i njegovom riječju poučeni,
uputimo sada nebeskom Ocu svoje molitve za sav svijet i za Caritas Zagrebačke nadbiskupije o 90. obljetici njegova postojanja i rada, te recimo zajedno: Gospodine, usliši nas. Okrijepi, Gospodine, svoju crkvu milošću Duha Svetoga, da u poslušnosti Tvojoj volji navješta Kristovo evanđelje i svjedoči milosrdnu ljubav prema svima, a nas u Caritasu osposobi za gorljivo služenje siromašnima, bolesnima i napuštenima. Molimo Te. Obdari, Oče, Papu našeg Franju i sve pastire svoje crkve duhom zajedništva i mudrosti, a nama, Caritasovim zaposlenicima, učvrsti vjeru da u svom služenju budemo znak Tvoje ljubavi prema svakom čovjeku. Molimo Te. Pomozi, Oče, svim vjernicima, posebno Caritasovim dobročiniteljima, volonterima i svim ljudima dobre volje, da čineći dobra djela nadvladaju zlo te iskazuju solidarnost prema svima koji oskudijevaju. Molimo Te. Osnaži, Oče, zaposlenike Caritasa Zagrebačke nadbiskupije koji pod geslom ljubiti djelima obilježavaju 90. obljetnicu postojanja i rada Caritasa, da svoje poslanje vrše u dubokoj vjeri, crpljenoj iz osobnog susreta s Gospodinom. Molimo Te. Primi, Oče, našu zahvalnost za tolike milosti primljene tijekom 9 desetljeća rada Caritasa Zagrebačke nadbiskupije i za sve koji mu velikodušno pružaju podršku u radu. Molimo Te. Otvori, Bože, vrata svoga nebeskog kraljevstva našoj pokojnoj braći i sestrama, a posebno preminulim zaposlenicima našeg Caritasa, koji su služenjem bližnjima nastojali graditi Tvoje kraljevstvo na zemlji. Molimo Te. Molili su volonteri, korisnici i zaposlenici Caritasa Mija Milić, Maja Baljak, sve Terezija Budimir, Bože, Ana Klarić, Mija Bursić i Rebeka Miškić. Znanja istine i da se spase. Osnaži sve nas svojom milošću i daj da ti budemo vjerni sluge i suradnici u izgradnji Tvoga kraljestva, po primjeru što nam je pokazao Tvoj Sin Isus Krist, koji s Tobom živi, kraljuje u vijeke vjekova. Amen.
molite, braće i sestre, da moja i vaša žrtva bude ugodna Bogu, Ocu svemogućemu. Gospodine, obdari nas milošću i očisti od grijeha, da Tvojim otacima služimo u slobodi srca. Po Kristu, Gospodinu našemu. Amen. Gospodin s vama. Izgubam gore srca. Hvalu dajmo Gospodinu Bogu našemu. Uistinu je dostojno i pravedno, pravo i spasonosno, da vazda i svagdje zahvalujemo Tebi, Gospodine Sveti Oče, svemogući vječni Bože. Ti si se poslužio našim smrtnim tijelom, da nam dadeš lijek besmrtnosti. Sve ljude koji su u prvom čovjeku pali, sada spasavaš po novom čovjeku, Isusu Kristu, Gospodinu našemu. I stoga, s anđelima i arkanđelima, s prijestolima i gospodstvima i sa svom nebeskom vojskom, pjesmu Tvoje slave pjevamo bez prestanka. Uistinu sve si, Gospodine, izvore svake svetosti. Tebe zato molimo, rostom Duha svoga posveti ove darove, da nam postanu tijelo i krv Gospodina našega Isusa Krista. Kad se dragovoljno predao na muku, on uze kruh, tebi zahvali, razlomi i dade učenicima svojim govoreći. Uzmite i jedite od ovoga svi, ovo je moje tijelo koje će se za vas predati. Isto tako, pošto večeraše, uze kalež, ponovno ti zahvali i dade učenicima svojim govoreći. Uzmite i pijte iz njega svi, ovo je kalež moje krvi, novoga i vječnoga saveza, koja će se proliti za vas i za sve ljude na otpuštenje grijeha. Ovo činite meni na spomenu. Thank you.
Tajna vjere. Slaveći dakle spomen smrti i uskrsnuća Tvoga Sina, prinosimo Ti, Gospodine, kruž života i kalež spasenja i zahvaljujemo Ti što si nas pozvao da stojimo pred Tobom i Tebi služimo. Smjerno Te molimo da nas, pričesnike tijela i krvi Kristove, Duh Sveti sabere u jednom. Spomeni se, Gospodine, crkve svoje širom svijeta, usavršio u ljubavi, zajedno s papom našim Franjom, nadbiskupom našim Draženom, ovdje nazočnim kardinalom našim Josipom i sveukupnim svećenstvom. Spomeni se i naše braće i sestara, koji usluše u nadi uskrsnuća i sve koji preminuše u Tvom smilovanju, privedi k svjetlu svoga lica. Molimo Te, smiluj se i svima nama, da zavridimo biti sudionici vječnoga života s blaženom Bogorodicom Djevicom Marijom, s blaženim Josipom, njezinim zaručnikom, s blaženim apostolima, s blaženim Alojzijem i svima svetima koji su živjeli u Tvojoj ljubavi, da Te hvalimo i slavimo po Isusu Kristu, Tvome Sinu. O Kristu Isus Kristo milu Kristu, tebi Bogu Otcu svemogućemu, u jedinstvu Duha Svetoga, svaka čast i slava, u sve vijeke vjekova. Draga braćo i sestre, imamo razloga i milost što možemo sada Bogu zahvaliti riječima samog Isusa Krista. Pjevajmo zajedno Oče naš. Izbavi nas, molimo, Gospodine, od svih zala. Daj milostivo mir u naše dane, da s pomoću Tvoga milosrđa budemo svagda i slobodni od grijeha i sigurni od sviju nereda, čekajući blaženu nadu, dolazak spasitelja našega Isusa Krista. Jer Tvoje je kraljevstvo i slava i moć. Gospodine Isuse Kriste, Ti si rekao svojim apostolima, mir vam ostavljam, mir vam svoj dajem. Molimo, ne gledaj naše grijehe, nego vjeru svoje crkve. Daruj joj mir i jedinstvo, kako je volja Tvoja, koji živiš i kraljuješ u vijeke vjekova. Amen. Mir Gospodnji bio vazda s vama. I s duhom Tvojim. Pružimo taj mir jedni drugima. Thank you.
Poštovani slušatelji Hrvatskog radija i gledatelji Hrvatske televizije, nažalost, dogovoreno vrijeme i termin za prijenos ove mise je istekao. Sudjelovali ste u prijenosu euharistijskog slavlja iz bogoslužnog prostora Blaženog Alojzija Stepinca na Kaptolu u Zagrebu. Zajedno smo iduće nedjelje prenosimo evangeličko bogoslužje iz Legrada u povodu dana reformacije. Prijenos će početi u 10 sati na prvom programu Hrvatske televizije i Hrvatskog radija. Budite i dalje uz programe Hrvatske radio televizije i emisije religijskog programa. Hvala vam što ste bili s nama, neka vam je miran i sretan ostatak današnjeg dana.